oci nadbiskupi Đuro i Marine, biskupe Đuro, vaša preosvećenosti, braća svećenici, sestre Dobrice, dragi vjernici. Okupili smo se u Jasenovcu pred likom Jasenovačke Gospe prigodom dana obnove čišćenja pamćenja i spomena učenika u godini izvanrednog jubileja milosrđa koji je proglasio Papa Franjo. Sjedinjujemo se večeras sa svima onima u Požeškoj biskupiji koji postom, molitvom i žrtvom, kajanjem i praštanjem nastoje odgovoriti na zlo koje je svom silinom progovorilo u nedavnoj prošlosti na ovim prostorima, od Jasenovca do Blajburga i na tolikim drugim mjestima ljudskog stradanja. Čuli smo u prvom svetom čitanju kako Jeremi, njegovi sunarodnjaci, ne dopuštaju da bude ono što jest, da bude prorok i navjestitelj Božih nauma o ljudima, nego mu spremaju zasjedu, osudu na smrt. Slično u današnjem evanđeoskom ulomku, Židovi ne prihvaćaju da je Isus sin Oče. Ne dopuštaju da bude ono što jest, jer se to ne uklapa u njihove interesne okvire, te smišljaju osudu i smrt. To stanje nastavlja se događati Sinu Božjemu sve do danas. On se naime, po učenju Drugog Vatikanskog sabora, svojim utjelovljenjem na neki način sjedinio sa svakim čovjekom, te je progonjen i ubijan u onima kojima je oduzeto pravo biti ono što jest. Na dan čišćenja pamćenja želimo se na ovom molitvenom pokorničkom stavlju, baš ovdje u Jasenovcu, obnoviti u toj Božoj istini o čovjeku, te svjerničkim osjećajima dubokog poštovanja pristupiti svakoj jasenovačkoj, blajburškoj i drugoj žrtvi, sve do žrtava Domovinskog rata. Ljudima bilo koje vjere i nacije, te njih i počinitelje zla, povjeriti Božje milosrđu i moliti da i sami možemo biti milosrdni kao Otac, kako nas gesto godine izvanrednog jubileja potiče. Draga braćo i sestre, još uvijek susrećemo kod nas ponešto nečist pristup Jasenovcu, Blajburgu i drugim mjestima ljudskog stradanja, koji se očituju na različite načine. Nerijetko se žrtvama vlastitog naroda pridaje veća vrijednost i značenje nego žrtvama drugog naroda, svrstavajući se tako među one koji drugima ni danas ne dopuštaju da budu ono što jesu. Prebrojavaju se ubijeni, te unatoč znanstvenim pokazateljima, pokatkad i najviši crkveni ljudi ponavljaju brojke jasenovačkih žrtava više od nekoliko stotina tisuća veće, nego li je to objektivno uopće moguće. Kao da se želi sugerirati da je premalo žrtava, te im treba broj uvećavati. Mi, Srbi i Hrvati, možemo još desetljećima nabrajati zločine koje su pojedini od pripadnika naših naroda jedni drugima nanijeli i ne prezati u to uplesti i najčasnije ljude iz vremena zla, kao što je bio Blažen Alojzije Stepinac. Ali time nećemo ništa riješiti. Upotrebljavati Jasenovac i njegove žrtve za sijanje nepovjerenja i netrpeljivosti među hrvatskim građanima nanosi štetu i mrtvima i živima. Potrebno je imati hrabrosti, raskrinkavati i racionalnost zla. Ravnati se po zlu koje se dogodilo znači prihvatiti poraz. Ne postoji srpski ili hrvatski Jasenovac, srpski ili hrvatski Blajburg. Postoji samo čovjek, žrtva u Jasenovcu i Blajburgu, koja ima svoje ime i dostojanstvo prije i iznad svake nacionalne, političke ili socijalne pripadnosti. Ne postoji hrvatska ili srpska istina o Jasenovcu, niti hrvatska i srpska istina o Blajburgu, nego postoji samo jedna,
Božja istina. A ta Božja istina je poniženi čovjek, slika Božja, biće s kojim se poistovjetio Sin Boži. Stoga čovjek i u Jasenovcu i u Blajburgu i na drugim mjestima prezira poniženja i stradanja, zavrjeđuje naše veliko i iskreno poštovanje. To je istina koja oslobađa, o kojoj progovorio Isus u Evanđelju. Draga braće i sestre, i na hrvatskoj i na srpskoj strani nad počinjenim zlom odzvanja Božji zov: Hajde, gdje ti je brat? Kako na ovaj zov odgovoriti, a da ne izdamo istinu? Ako Bog pristupom milosrđa i praštanja nadvladava zlo, ostaje veći od zla, iznad zla, kako možemo očekivati da ćemo ga mi nadvladati nekim drugim putem ovdje u Hrvatskoj i ovdje u Jasenovcu? Ako Bog putem milosrđa i praštanja pobjeđuje i samu smrt, kako ostati gluh na Isusov poziv: Budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan? To je istina koja oslobađa. Dok tražimo načine, ne uvijek, ali barem pokratkat, drugome vratiti zlo za zlo, postajemo vlastiti gubitnici, a žrtve još jedan put ponižene. Kolike bi iracionalnosti graditi na zlu? Promislimo danas u Jasenovcu što za nas znače riječi svetoga Pavla upućene Korinčanima: Bog je u Kristu svijet sa sobom pomirio, ne ubrajajući opačina njihovih i povlačući u nas riječ pomirenja. Kristovi smo dakle poslanici. Bog vas po nama nagovara. Umjesto Krista zaklinjamo: Dajte, pomirite se s Bogom. Njega koji me okusi grijeha, Bog za nas grijehom učini, da mi budemo pravednost Božja u njemu. Valja se usuditi biti kao Bog. Oni koji vjeruju u Krista, pobjednika na zlom i smrću, zacijelo trebaju imati hrabrosti preuzeti na sebe odgovornost pomirenja kao jedinog Božjeg puta po kojem se ostvaruje njegova istina u nama u stanju nanesenog zla. Same žrtve Jasenovačke i druge potiču nas da mi živi međusobno prihvaćamo jedni druge u različitosti, svjedočeći da onaj koji je drugačiji od nas nije naše ograničenje, nego naše obogaćenje. Isključivost i netolerancija utvrđuju stanja koja lako mogu dovesti do mržnje, osvete, progona, pa čak i ubijanja i u današnjem svijetu. Najbolji spomen na žrtve jest nastojanje oko međusobnog pomirenja, praštanja, uzajamnog prihvaćanja i potpomaganja u svemu onome što je časno i dobro. Kada to činimo kao vjernici u ime Božje, ostvaruje se među nama njegova pobjeda nad zlom i život u dostojanstvu koje nam po njemu pripada. Vjerujem, draga braća i sestre, da najveći dio sadašnjeg naraštaja pastira i vjernika Katoličke i Pravoslavne crkve želi odgovoriti na taj Božji izazov. Odvažnije je krenuti putem međusobnog praštanja i pomirenja, te se na taj način otrgnuti iz zagrljaja i diktata zla koje nas čini žrtvama. Potrebno je milosrđe i praštanje na ovim našim prostorima pretvoriti u konkretnost, u život, u međusobne odnose, da se očituje Bog među nama u snazi kojom pobjeđuje u svojoj smrti. Pozivam vas, drage braće i sestre, da molimo svemogućega kako bi prosvjetlio pameti i savjesti svima nama, da bismo upravo na temelju teškog iskustva prošlosti u kojoj se ravnalo po diktatu zla učinili sve